na aerodrom, molim vas. Lidija, ti si. Hej, otkud ti ovdje? Pa, kamo ideš? Pretpostavljam da si čula za... Da. Postavljaš ju? Pa da, idem u Švedsku poslom. A ti? U Pariz. Grad svjetla, a? Da. Žao mi je za... Sve u redu. Navikla sam. Joj, oprostite. Možeš me malo pričekati, a? Ali ja trebam još samo čekirati prtljagu i... Samo 5 minuta, evo, odmah se vraćam. Hvala. Dobar dan. Čujem da let kasni. Imam jednu molbu. Hitno je. Put a little bit of sunshine in your life. Solid all over you. Warm sun pours over me. Solid all over you. Warm sun. Čekala si me. Posljednji poziv za Pariz. Ovo je moj let. Moram krenuti. Žao mi je. I meni. Trebao sam ti vjerovati. Nemojmo sad opet o tome. Moram ići. Molim te, dopusti mi da idem s tobom. Molim? Da, to sam trebao prije vidjeti. To si bila ti. Oduvijek si bila samo ti. Kupio sam malo prije kartu za Pariz. Želio bih provesti cijeli život s tobom. Reci mi da i ti to želiš. Zar uopće to trebaš pitati? Posljednji poziv za Pariz. Let 2754. Jesi sigurna? Više nego išta u svom životu. 527.